Svake noći za te Boga molim, pivajući kamenu i drači. 5. kolovoza 2015. godine grad Mali Lošinj pridružio se proslavi Dana pobjede i domovinske zahvalnosti te Dana hrvatskih branitelja. Svečanost je započela polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća na centralnom križu gradskog groblja Sveti Martin te mimohodom branitelja rivom lošinjskih kapetana od Vele rive preko Trga Republike Hrvatske do početka obale Priko. Govornici su se prisjetili sudbonosnih zbivanja i veličanstvenih vojno-redarstvenih operacija kojima su prije 20 godina oslobođeni središnji dijelovi Republike Hrvatske. Također prisjetili su se svih hrvatskih branitelja, a posebno onih koji su dali svoj život za slobodu Hrvatske. U večernjem programu predstavljena je modna etno kolekcija pod nazivom Materina priča, jedne od najpoznatijih hrvatskih dizajnerica Mine Petre Petričec. Dizajnerica kroz svoja djela priča o ljepoti hrvatske etnobaštine i stvaralaštva koje se temelji na tradiciji ručnog rada, pletenja i vezenja. Autorica u svojim kolekcijama na atraktivan način povezuje moderno i tradicijsko te upućuje na tradicijsku kulturu kao neiscrpno vrelo nadahnuća u kreiranju odjeće, suvenira i predmeta svakodnevne uporabe. Ova priča ima za cilj promovirati ljepotu i vrijednosti stare hrvatske tradicije i kulture, što se moglo vidjeti već kod prve kolekcije nazvane Materina priča. Predstavljene su i cvjetna kolekcija, bijela čipkasta kolekcija, kolekcija pod nazivom Sinjska alka, koja je nadahnuta svečanim odorama sinjskih alkara, i kolekcija Dalmatiner kreirana za najmlađe. Lošinjani tradicionalno u sklopu svečanih prigoda lome krokant, u čijem su jedinstvenom okusu unazad 150 godina uživali i naši preci. Nakon vatrometa organiziranog u Uvali Augusta, večer je završila koncertom Žaka Holdeka, koji je svojim preljepim glasom milovao razdragane slušatelje na prepunom gradskom trgu u centru Malog Lošinja.